radosnoj vijesti pogledajte. U Splitu otvoren Centar za epigrafička, paleografska i povijesno-teološka istraživanja Don Frane Bulić. Kod splitsko-makarskoga nadbiskupa upriličeno božićno primanje ravnatelja osnovnih i srednjih škola te predškolskih ustanova. Održan drugi susret u Riječi. U Staroj gradskoj vijećnici na pjaci u Splitu otvorena međunarodna izložba božićnih jaslica pod nazivom Emanuel. Poštovani gledatelji, dobran večer. Gledate Radosnu vijest. Katolički bogoslovni fakultet Sveučilišta u Splitu otvorio je Centar za epigrafička, paleografska i povijesno-teološka istraživanja Don Frane Bulić. Don Frane Bulić bio je svjetski poznati arheolog i epigrafičar. Katolički bogoslovni fakultet Sveučilišta u Splitu otvorio je Centar za epigrafička, paleografska i povijesno-teološka istraživanja Don Frane Bulić. Don Frane Bulić spada među najpriznatije Hrvate u domovini i svijetu. Bio je profesor i odgojitelj, prosvjetitelj, političar, konzervator, povjesničar, arheolog i epigrafičar. Bulić je između ostalog uspio istražiti najveći dio Salone i napisati brojne popularne i znanstvene radove. Ovaj centar koji nosi naziv Don Frane Bulić je doista pravo ime za ovako jednu novu ustanovu. Samo bih citirao jednu rečenicu iz našega Don Frane, koji reče: iz kamena povijest, iz povijesti svijest. Evo, naša povijest je duboko upisana u kamen, u papir, i na svoj način, evo, mi želimo što? Oživjeti ta iskustva, njihove radosti, žalosti, ne da se vratimo u povijest, nego da je oslobodimo, pa i od neznanja, i da sa tim svjetlom pokušamo graditi danas hrabrije ovu našu sadašnjost. Na svečanost otvaranja centra došli su predstavnici crkve, grada Splita, Splitskoga sveučilišta, brojni dekani i prodekani, ravnatelji splitskih muzeja i drugih kulturnih ustanova. A pisma potpore centru uputili su Papinski odbor za povijesne znanosti i Vatikan i Fakultet crkvene povijesti i kulturnih dobara crkve. Rektor Ljutić je naglasio da je otvaranje ovoga centra veliki događaj ne samo za grad i sveučilište, nego i za Hrvatsku. Naše sveučilište upravo na ovome tragu, ja sam danas radostan što sam tu, njeguje ne samo poticaj tehnologije, medicine, nego upravo humanistike, društvenih djelatnosti. I na tom tragu, oče nadbiskupe, vrhovni kancelaru, svi dragi prijatelji, imat ćete apsolutnu podršku i pomoć našeg sveučilišta. U razgovorima sa gradom se i borimo za određene prostore da budu upravo namijenjeni svima nama. Svima nama, da se ne pretvaraju hotele, da naš centar, naš predivni grad bude upravo namjeni za ove stvari, za otvaranje, kao što vi sad radite, centra, ali ja bih rekao isto kao otac nadbiskup, ne centra nego instituta, nadajući se daljem rastu i razvoju upravo ove djelatnosti upravo u našem Splitu. Biće jako važno na ovim budućnosti, ja bih rekao, jedne talionice naroda velike koje smo mi, za jedan mali narod sjajno važno i bitno istraživanje koje će se odvijati u ovom novom fakultetu, u ovom institutu. Povijest, kultura, vjera, ono što nas stvari određuje naš identitet. Zato bih iskoristio šansu i iskoristio vrijeme i prilogu da čestitam onima koji su doprinijeli na bilo koji način otvaranje ovog instituta. Također sam uvjeren da će ovaj institut biti rasadnik, ne mogu tako reći možda ne budući Don Frana Bulića, ali svakako onih koji će biti vrlo važni u budućim događanjima i ono svemu što se bude događati na ovim prostorima. Budući da će centar raditi na transkribiranju tekstova iz turskoga razdoblja, a Bosna i Hercegovina je rudnik takvih dokumenata, KBF u Splitu će preko centra uspostaviti bližu suradnju s KBF-om u Sarajevu. Drago mi je, čestitam i neka i ovaj otvaranje ovoga centra bude još jedan korak u povezivanju naša dva fakulteta, ali isto tako u rasvjetljavanju bogate povijesti koju hrvatski narod nosi od Dalmacije do Bosne. Svrha ovoga centra jest istraživanje, proučavanje i objava epigrafskih i diplomatičnih izvora važnih za povijest Katoličke crkve u Južnoj Hrvatskoj, kao i drugih izvora, osobito onih iz otomanske vladavine.
Centar će se posvetiti proučavanju srednjovjekovnih kodeksa iz Južne Hrvatske, ali i suvremene povijesti. Osobito će naglasak staviti na žrtve rata i poraća u 20. stoljeću u Južnoj Hrvatskoj. Ali također će se baviti i drugim aktivnostima, kao što je objava knjiga i filmova povijesne i teološke tematike. Otvorenje centra stvara našemu fakultetu brojne mogućnosti suradnje sa sličnim ustanovama u domovini i u inozemstvu. U tom smislu već su poduzeti konkretni koraci. Svima koji su na bilo koji način pomogli u stvaranju i današnjem otvorenju centra, te onima koji će u centru i preko centra raditi, upućujem riječ zahvale i poticaj na ustajnost u radu kako bi svi skupa izvršili svoje životno poslanje. Nazočnima se na kraju obratio i profesor dr. Josip Dukić, inicijator osnivanja centra Don Frane Bulić. Nakon 3 godine smo uspjeli preko 20.000 skenova iz te ostavštine sačuvati, snimiti i uskoro krećemo u 4. fazu obrade tih materijala. I tu sam evo gore stavio, nema smisla sad to ponavljati, koliko je institucija iz našeg grada sudjelovalo na tom projektu i na taj način smo stvorili jezgru za otvaranje ovog centra. Tako smo prošle godine odlučili od dijela sredstava jednu prostoriju, zahvaljujući dekanu, bivšem dekanu Anđelku Domazetu i njegovim suradnicima i na poseban način sadašnjoj upravi, uspjeli smo tu jednu prostoriju opremiti koju ćete danas vidjeti, koju će naš nadbiskup i blagosloviti. I na taj način smo stvorili preduvjete da možemo kroz projekte nešto na našem fakultetu biti prepoznatljiviji u našem gradu i biti prepoznatljiviji u našem narodu. Potom je predavanje održao profesor dr. Mihael Ursinus o temi Terra Nullius između Otomanskog Klisa i Venecijanskog Splita. There appears to have been situated between both demarcation lines a belt of partly fortified no man's land, a Terra Nullius, to reduce the likelihood of transgression and consequently open conflict. Until now, this has been known to exist only for the area around the mouth of the river Jadro, the port of Salona, where such an uncultivated cordon of Terra Nullius is mentioned in a Venetian source for the year 1576. Glavne teme istraživanja profesora Ursinusa su povijest provincija Osmanskog carstva, posebno zemlje Balkana od 15. do 19. stoljeća, osmanska diplomatika i paleografija, neislamska populacija u islamskom društvu i drug. Profesor Ursinus čestitao fakultetu na ovom jedinstvenom događaju. Istaknuo je da nigdje na svijetu nema centar s ovakvim naglaskom na epigrafička i paleografska istraživanja, pokrivajući vrijeme od grčkog do otomanskog razdoblja, te da vjeruje kako će centar imati svjetsku važnost. Osjećajući zahvalnost, centru je darovao knjigu svoga nekadašnjega profesora i najavio novu donaciju knjiga za centar, odnosno fakultet. Nakon završetka 1. dijela programa otvaranja koji je moderirao prodekan profesor Mladen Parlov, a pjesmom uljepšao komorni zbor bogoslova CBS-a u Splitu pod ravnanjem majstra Don Ivana Urlića, nazočni su obišli spomenutu prostoriju centra koju je blagoslovio nadbiskup Barišić. Spomenimo i to da svoju svrhu centar postiže kroz nekoliko vrsta djelatnosti. Individualni i grupni istraživački rad u domaćim i stranim arhivima, muzejima i knjižnicama, obrada i objava u izdavačkim nizovima epigrafičkih i diplomatičkih izvora nastalih u papinskoj kancelariji, te drugih izvora, osobito onih iz otomanske vladavine koji su od izuzetne važnosti za crkvenu povijest i teologiju Južne Hrvatske. U prigodi nadolazećih blagdana upriličeno je kod nadbiskupa Marina Barišića božićno primanje ravnatelja osnovnih i srednjih škola te predškolskih ustanova. Boj.
božićno primanje za ravnatelje osnovnih i srednjih škola te predškolskih ustanova kod splitsko-makarskoga nadbiskupa Marina Barišića upriličeno je na blagdan Svete Luce u dvorani Svetoga Ivana Pavla II. U nadbiskupskom ordinarijatu u Splitu. Božićnom susretu nazočili su predstavnici crkve, grada, županije i agencije za odgoj i obrazovanje te oko 100 ravnatelja. U ime organizatora nazočnima se obratila viša savjetnica za vjeronauk, gospođa Sabina Marunčić. Samo u iskrenoj i otvorenoj komunikaciji, uvažavanju i suradnje najvažnijih odgojnih subjekata, obitelji, škole i crkve, vjeroučitelj može dati značajan doprinos općem poslanju evangelizacije novih naraštaja. Vaša podrška i razumijevanje, poštovane ravnateljice i ravnatelji, u tom poslanju od velike je važnosti. Nemjerljiva je vaša uloga u zalaganju za vrijednosno usmjereni odgoj, što je prva značajka vjerskog odgoja, ali i za njegovo kvalitetno ostvarivanje na svim razinama odgojno-obrazovnog sustava, od predškolske do srednjoškolske razine. Od iznimne je važnosti i osvješćivanje roditelja da odgoj po naravi pripada njima i da je on njihov prvotni zadatak. Koliko ta načela bude uvažavala najnovija obrazovna reforma pod nazivom Škola za život, toliko će u njoj biti života i životnosti. Svoju čestitku nazočnima uputili su predstavnici grada i županije. Želim da doista hranite tu nadu da sve skupa ima svoj smisao i da vrijedi sutra ustati i boriti se iznova. A naravno svima onima koji su doista dobro završili svoju godinu, posebno u ovom dijelu i ozbiljnom radu, odgojnom, a onda obrazovnom, čestitam na učinjenome i želim svako dobro vama, vašim svim kolegama u školama, djeci, a naravno i obiteljima povodom božićnih blagdana i u novoj 2019. godini. Odgoj je ona komponenta koja je vrlo važna. Odgovornost svih nas u sustavu je zapravo da djecu odgajamo, da od njih napravimo u prvom redu ljude, a onda kasnije i stručnjake kompetentne za određena područja. Prema tome, evo, doista ovo vrijeme u kojem se trenutno nalazimo do Šašća i Božića, ja vam želim svima da taj mir koje ovo vrijeme nosi pronosimo u svojim kolektivima, u svojim obiteljima, među svojim suradnicima, kako bi u tom duhu i u tim vrijednostima svi zajedno njegovali, odgajali i podizali ove mlade ljude koji se ovdje nalaze iza nas, ali su u našim radnim okruženjima vrlo često ispred nas i nama su povjereni. Predstojnik Splitske podružnice Agencije za odgoj i obrazovanje profesor Vlado Matas zahvalio je svim ravnateljima na uloženom trudu u odgoju i obrazovanju mladih ljudi. Ja se nadam da svi vi koji ste danas došli ovdje ćete znat koračati putem pune svjetla i dobrote, da nećete na kraju ovog došašća ugasiti svijeće, nego dapače da ćete svijeće i dobrotu koju ste ovih svih dana dijelili svojim najdražima ponijeti i u svim predstojećim danima. Hvala svim ravnateljima koji uvažavaju i poštuju različitost, a posebno hvala onima koji njeguju tradiciju našeg naroda, naših običaja, naših ljudi u svojim školama. Uvijek nekako govorim da su nam djeca odlična i to stalno ističem, a bit će nam još bolja ukoliko mi stariji budemo u svakom danu i u svakom susretu s njima imali što više topline, razumijevanja i naravno poticaja za sve njih. Želim vam svako dobro u vašim obiteljima, jer bez dobra i dobrih ravnatelja, dobrih ravnateljica neće biti dobroga ni u našim školama. Nadam se da ćete ohrabreni i ovim susretom imati snage i volje i želje da sjajite u svojim sredinama, da budete sretni i zadovoljni, što vam od srca želim. U ime ravnateljica i ravnatelja prigodnu riječ uputila je gospođa Neda Bartulin, ravnateljica Ekonomsko-birotehničke škole u Splitu. Mi ravnatelji koji trebamo biti svojevrsni lučonoše, trudimo se izvršiti svoje poslanje i našoj djeci, našim učenicima ukazivati na putokaz koji vodi prema istini i čovjekoljublju, prema Betlehemu. Na dobro vam svima došlo porođenje Isusovo. Zaželjevši dobrodošlicu nazočnima, nadbiskup Marin Barišić je kazao da je Kristovo rođenje najuzvišeniji dar što ga je nebo darovalo zemlji. Slika svete obitelji u Betlehemskoj noći često se prikazuje idilično, no ona je bila ranjiva i od početka ugrožena, kao što su ugrožene i mnoge današnje obitelji. Svjesni smo da život polazi od obitelji i da odbacivanje Krista evanđeoskih vrednota koje oplemenjuju i odgajaju za puninu života dovodi u pitanje budućnost čovjeka i obitelji, domovine
i društva. Zbog toga smo tijekom prošle 2 godine promišljali o važnosti obitelji i roditeljskom poslanju, te na poseban način o važnosti uloge oca i majke u obitelji. U rujnu ove godine svečano smo proslavili 3. nacionalni susret hrvatskih katoličkih obitelji, koji ne bi smio ostati samo završni čin ove životno važne tematike, nego poticaj i ohrabrenje za intenzivnije obiteljski pastoral i pastoralni rad s obiteljima. Ovo već tradicionalno božićno primanje koje organizira Katehetski ured Splitsko-makarske nadbiskupije pod vodstvom predstojnika Don Josipa Periša, ove godine pjesmom je obogatio mandolinski orkestar i zbor osnovne škole Meje pod ravnanjem profesora Marka Čupića. Pravom božićnom ugođaju pridonijeli su učenici škole za dizajn, grafiku i održivu gradnju koji su pod vodstvom profesora Tanje Ukas, Antonele Zagorac i Marija Franića u zgradi ordinarijata postavili izložbu učeničkih radova Naše božićne jaslice. Nakon razmjene prigodnih darova, druženje se nastavilo u prijateljskom ozračju uz domjenak kojega su pripremili učenici turističko-ugostiteljske škole u Splitu sa svojim nastavnicima. Održan je drugi susret u riječi pod voditeljskom palicom Blanke Vlašić. Naš Bog dolazi, da obećanje ispuni, ispusti na nas kišu milosti. Nakon voditeljskoga debija na prvom susretu u riječi, Blanka Vlašić zablistala je u punom voditeljskom sjaju i na drugom susretu u riječi. Tema večeri Samo reci riječ uzeta iz Matejeva evanđeoskoga izvještaja o događaju u Kafarnaumu i vjeri rimskoga satnika čije riječi ponavljamo u svakoj misi. Fra Ante Vučković je istaknuo propusnost rimskog satnika za tuđe potrebe, tuđu patnju i vjeru. Uz to je svoju vjeru Isusa izrekao slikom iz svoga svijeta, vojničkom zapovjedi i poslušnosti, sastavljenom od malo riječi i velike učinkovitosti. Tako se satnik pojavljuje kao dobar primjer svakom čovjeku da u svome svijetu postane propusan za drugoga i Božju blizinu. Posebno zanimljivi bili su video prilozi u produkciji glumačkoga i snimateljskog tima udruge Teofil, koja je i organizator susreta u riječi. A koliko nas samo jedna ljudska riječ može obilježiti, pokazala je prva gošća iznenađenja, doktorica Nada Babić, predavačica kolegija iz hrvatskoga jezika i kulture. Za glazbeni ugođaj susreta pobrinuo se Petar Buljan, pjevač i gitarist Slavljeničke službe molitvene zajednice Božja pobjeda, te je upravo on bio drugi gost iznenađenja.
Dobro se snašao i ispričao nazočnima kako je od običnog gimnazijalca i polaznika glazbene škole postao predani evangelizator. Susreti u riječi žele potaknuti ljude na promišljanje o životno važnim pitanjima, osvijestiti koliko su riječi važne, bilo da ih izgovaramo ili pak slušamo. Tumačenjem određenoga biblijskoga teksta žele ponuditi publici duhovni sadržaj koji oplemenjuje i izgrađuje, a Božja riječ to i čini. U staroj gradskoj vijećnici na pijaci u Splitu otvorena je međunarodna izložba božićnih jaslica pod nazivom Emanuel. Međunarodna izložba božićnih jaslica pod nazivom Emanuel, Bog s nama, svečano je otvorena 13. prosinca na 3 etaže u staroj gradskoj vijećnici na pijaci u Splitu. Organizatori izložbe su Katolička udruga Emanuel i grad Split. Radove je izložilo 45 izlagača zaljubljenika u tradiciju božićne običaje iz Splita, Sinja, Omiša, Vodica, Solina, iz Francuske, članova maestrala, udruge Lastavica, zajednice Talijana te osnovnih škola. U prepunoj vijećnici veliku izložbu božićnih jaslica otvorio je pročelnik službe za društvene djelatnosti grada Splita, gospodin Mate Omazić. Istaknuo je raznovrsnost jaslica izrađenih od brojnih materijala, od klasičnih s mahovinom i ovčicama, preko minimalističkih stiliziranih prikaza, pa sve do onih visoke razine simbolizma. Izložba se tradicionalno otvara u povodu blagdana Svete Lucije, a najzaslužniji za odabir izlagača je gospodin Mario Braškić, naš najpoznatiji jasličar, koji se izradom jaslica bavi punih 50 godina. Na otvorenju izložbe nastupio je pjevački zbor Srdelice pod vodstvom maestra Jovice Škaro. Izložba božićnih jaslica Emanuel može se razgledati do blagdana Tri kralja 6. siječnja iduće godine. Preporučamo vam dvije knjige. Kršćanska sadašnjost objavila je knjigu Joana Godfreya i Paula Doherty Moja biblijska uspavanka. Nova Biblija za najmanje donosi prerečene i prepričane biblijske događaje iz godine na način da ih mogu usvojiti najmanja djeca. Biblija uspavanka potaknut će dječju maštu, probuditi zanimanje, ispričati važne biblijske priče i prenijeti vrednote. Na takav način djeca već od malena ulaze u posvećeni krug biblijskoga svijeta u kojem im je boraviti čitava života. Roditeljima će ova knjiga biti odlično pomagalo u pričanju zgoda i priča za svoje najmilije. Verbum je objavio novo izdanje slikovnice Misal za najmanje. Ova posebna slikovnica namijenjena je svoj djeci i obiteljima, a sadrži jednostavan prikaz svete mise ispričan na način prilagođen najmanjoj djeci. Misal za najmanje sadrži tako kratak tekst kao opis pojedinoga dijela svete mise, zatim ključne riječi koje svećenik, odnosno narod, pri tome izgovaraju, a sve je popraćeno prekrasnim i privlačnim ilustracijama. Prigodom božićnih i novogodišnjih blagdana bit će upriličeno božićno primanje kod nadbiskupa Marina Barišića i uzajamna čestitka svećenika, županijskih i gradskih vlasti, predstavnika crkvenih i društvenih ustanova te javnih kulturnih djelatnika u četvrtak 20. prosinca u 11 sati u nadbiskupskom ordinarijatu u Splitu. Povodom nadolazećih blagdana splitsko-makarski nadbiskup Marin Barišić tradicionalno na četvrtu nedjelju do Šašća pohodi južni dio splitsko-makarske nadbiskupije. Ove je godine to u nedjelju 23. prosinca. Nadbiskup će predvoditi euharistijsko slavlje u 10.30 u katedrali Svetoga Marka u Makarskoj. Splitsko-makarski nadbiskup monsignor Marin Barišić predvodit će na Badnjak u ponoć misu ponoćku u Splitskoj katedrali. Na Božić 25. prosinca nadbiskup predvodi svečano euharistijsko slavlje u 11 sati u Splitskoj katedrali. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za večeras. Gledajte nas za tjedan dana u isto vrijeme. Lijep pozdrav!